nakon evo, toga što smo... Mi se nalazimo, ono što je Ubojica rekao, u jednom interregu stare i nove vlade i čekali smo da dođe nova vlada, da ona, obzirom na svu zahtjevnost pregovora, dogovora i financijsku zahtjevnost, da nova vlada ispregovara novi granski kolektivni ugovor. U međuvremenu i ministar je dao ostavku, resorni ministar koji je trebao voditi pregovore, tako da smo došli u jednu situaciju i to je razlog i odgovor na ono pitanje zašto smo malo kasnili sa svim ovim. Danas smo imali jedan vrlo dinamičan, jedan onako vrlo kvalitetan razgovor sa predstavnicima sindikata i mislim da smo usuglasili određenu dinamiku dolaska do rješenja. Rješenje je novi granski ugovor koji će predvidjeti povećanje plaće za zdravstvene radnike, za ovih 4000 zdravstvenih radnika, a na koncu cilj nam je da ne ispaštaju oni u ime kojih i mi i oni jesmo tu, a to su pacijenti. Ono što je gospodin Vujica kao predsjednik pregovaračkog tima rekao, to je stav ljudi u vladi da se skraćenom procedurom, najkraćom mogućom procedurom, u neka 3 tjedna, 20 dana, dođe do rješenja. A rješenje jeste povećanje plaće. Ono što je vlada dobila, to smo dobili protokol o vođenju pregovaranja, međutim, mi ističemo da su pregovori propali već prije par mjeseci, no međutim, evo, usuglasili smo da ćemo već u ponedeljak dostaviti vladi na njihov odgovor, na njihov prijedlog i pokušati dogovoriti neku vrstu razgovora gdje ćemo približiti naše stavove da bi došli do rješenja, odnosno potpisivanja kolektivnog ugovora. Evo, ja ću se nadovezati na člana pregovaračkog tima, gospodina Toniju Vujicu i premijera vlade, da su obavezali da će u roku 20 dana riješiti agoniju zdravstvenih radnika i potpisati kolektivni ugovor, te da će dati ponudu koja će biti zadovoljavajuća i presretna za sindikat, da će svi biti zadovoljni.